I šete ga, ali ne šete ga na ovome, znaš, nego sam ide sve, znaš. Oj, dušo. Ajde, ne spani. Ali ga nosiš dušo? Ne. Zec na Novom Beogradu. Zdravo, Kale. Zdravo, kako je? Dobro, kako si? Pa onako. Malo me zec to raspoložio, što sve je dosadno. Da, sve najbolje. Sve najbolje, da, hvala. Kako si zec ti vaši? Barem nešto ono, sve isto, samo njega nema. A ovo jedino što je ovaj... Zeca da izaberemo za predsjednika države. Zec da nam bude predsjednik. Zeca da nam bude predsjednik države, ne može da laže. E pa da, Zec nikad nije lagao. On je uvijek bio ono, iskren. Bralen. Kad bi bili svi ko Zeka, bilo bi nam bolje.